Vam dobro jutro, danas pa baš onako nekako punoga srca i ponosni. Vaša riječka ekipa jutros malo će nam se možda tresti glas i ruka. Uzbuđeni smo od sinoć, imamo i tu i tamo neki podočnjak. Rijeka je jučer osvojila prvenstvo Hrvatske, odnosno osvojit će ga, ali jučer je to nekako bilo strašno dobro proslavljeno u Rijeci. Bila je jedna velika fešta, bilo je zapravo bez jednog incidenta, što je isto jako važno za reći. Riječani su nakon utakmice na Rujevici doslovno pohrlili u centar grada gdje je fešta trajala do dugo u noć. Mi smo naravno isto bili tamo, profeštali i proslavili, a ono što se jutros dogodilo je isto tako bilo strašno zanimljivo. Ja sam rekla da sam namjestila, ne bi ovako dobro ispalo. Nogometni znalci znaju da je Real jučer isto tako postao prvak Španjolske, a mi smo našli jednog navijača jutros ovdje, njegovo ime je David, on je iz Španjolske, za sad me još ne razumije, ali prevošćemo mu, a jučer je navijao za Rijeku. Good morning. Dobro jutro. Dobro jutro. Your name is David? David. And you are a big football fan, but you're here in Rijeka now? Yeah, I'm here in Rijeka, in Opatia, in a Smergo organization. Congratulations for all Rijeka fans and Real Madrid fans also. Thank you very much. Sada ćemo vam zapravo reći zašto je on ovdje. On je u sklopu jednog velikog, lijepog europskog projekta koji ćemo vam jutros predstaviti. Nama stvarno treba nešto zdravo da se razbudimo jutros i da pozdravimo naše sugovornike iz udruge Žmergo i Crvenog križa grada Opatije. Ono što oni sada jutros ovdje pripremaju, zdravi smoothie, zdravi napici. Prvo ćemo Dijanu pozdraviti, dođi Dijana malo do nas. Dobro jutro. Dobro jutro vama i svim gledateljima. Dan biološke raznolikosti je ono zapravo što obilježavamo. Tako je, u svijetu se 22. svibnja obilježava kao međunarodni dan, svjetski dan biološke raznolikosti i evo mi smo se priključili tom pokretu, obilježiti ga u Hrvatskoj, u našoj Opatiji, sa jednim događajem smutanja, kako mi to kažemo, izrade smutija u ovoj prilici voćni i povrtni, da našim današnjim posjetiteljima pokažemo da se i od voća i od povrća može zaista od raznolikog zapravo povrća i voća napraviti jedan zdravi napitak. Ono što je jako važno, da nakon što nasjeckamo ovo voće i povrće, popijemo ovaj zdravi smoothie, dobijemo svu potrebnu energiju, ovaj otpad ne bacamo. Naravno, nikako nećemo baciti. To nam je jako vrijedan resurs. Zapravo ćemo sve ove otpadke sačuvati u naš priručni komposter, a zatim će nam se nakon prvog školskog sata, nakon što napišu nekakav kontrolni, priključiti učenici ugostiteljske škole Opatija i prikupiti sav ovaj naš otpad i odnijeti ga u svoju školsku kompostanu koju smo im pomogli izgraditi u sklopu jednog našeg drugog europskog projekta Jedi lokalno, misli globalno, kako bi onda od tog otpada napravili humus koji će dalje koristiti u svom školskom vrtu ili čak donirati nekoj školi ili vrtiću u Opatiji. Odlično, hvala lijepa. Mi ćemo naravno to malo i probati. Prvo ćemo se malo ugurati ovdje do gospođe Đane. Gospođo Đana, vi ste iz Gradskog Crvenog križa. Sve ovo događa se u sklopu tjedna Hrvatska volontira. Dobro jutro, evo lijepi pozdrav i dobro jutro Hrvatska iz srca naše sunčane danas Opatije. Ove godine Gradsko društvo Crvenog križa prvi puta se pridružuje obilježavanju nacionalne manifestacije Hrvatska volontira za promicanje volonterstva. Imamo niz aktivnosti, a izdvojit ćemo radionicu prve pomoći za malu dječicu u vrtiću, kreativnu radionicu naših volonterki iz kluba 60+ u osnovnoj školi, posjet naših starijih i nemoćnih sugrađana koji koriste naša ortopedska pomagala. Međutim, u duhu obilježavanja tjedna Hrvatska volontira nismo mogli dobiti zapravo ljepšu i zabavniju i prigodniju mogućnost, a to je da sa našim dugogodišnjim odličnim partnerom za mnoge projekte i aktivnosti udrugom Žmergo danas zapravo imamo akciju volontiranja, što bi rekla u najavi Dijana, multinacionalna i multigeneracijska. Imamo goste, imamo naše mlade volontere i imamo volontere poznate iz kluba 60+. Eto, hvala vam lijepa. Djevojke, je li nešto gotovo da možemo to malo degustirati? Mi ćemo vas pozvati da dođete danas ovdje probati jedan zdravi smoothie. Dijana i ja ćemo nazdraviti. Do 11 su ovdje, ali kako smo rekli, ako bude dobra fešta i duže. Ma sigurno će biti dobra fešta, ako god je zainteresiran neka nam se priključi, pa sigurno će se naći jedan smoothie za njih.